Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Prema najnovijim epidemiološkim podacima u posljednja 24 sata u Osječko-baranjskoj županiji otkrivena su čak 102 nova slučaja zaraze koronavirusom od 451 testiranog uzorka. Nažalost, jedna je osoba iz Đakova, stara 92 godine, oboljela od koronavirusa, preminula. U dvije županijske bolnice trenutačno su 53 hospitalizirane osobe, od kojih je 13 u respiracijskom centru, dok je 713 osoba u samoizolaciji. A povratak komunalne naknade na pred-Covid razdoblje bila je jedna od glavnih tema sjednice Gradskog vijeća Belog Manastira u smanjivanje poreznog opterećenja ugostitelja kao i povećanje proračuna za 3 milijuna kuna. Uz ove novosti osigurano je i 300.000 kuna za potpore mikro i malim poduzetnicima, a isplata kojih se očekuje već u studenom. Sa dosadašnjih 80 milijuna kuna koliko je iznosio proračun Belog Manastira, novim rebalansom narastao je na 83 milijuna kuna, izvijestio gradonačelnik Tomislav Rob. Stabilni su prihodi i od poreza, sredstava tehničke, to jest pomoći koje su putem izravnavanja uplaćene iz Ministarstva financija, i komunalna naknada nam se evo nakon COVID krize vraća u nekakav obim koji je do sada bio, tako da ćemo to prenamijeniti u nekakva sredstva namijenjena održavanju. Od 1. siječnja gradonačelnik je najavio i smanjivanje poreznog opterećenja poduzetnika. Znači, neće više imati onaj 3% porez na alkoholna pića i tu će im evo izaći malo ćemo im izaći u susret da prebole ovu krizu koja ih je stvarno skoro uništila. Što se tiče potpora, povećavamo i potpore gospodarstvu. Do sada je isplaćeno 102.000 kuna za COVID krizu ugostiteljima, osigurano je dodatnih 300.000 kuna za mikro i male poduzetnike, a isplata se očekuje već u 11. mjesecu. Jedna od izmjena je da oni koji su dobili ovu potporu 2019. će biti ipak nižeg reda prioriteta. Prihvaćen je i program rada Savjeta mladih. 28. listopada Savjetu ističe mandat, te pozivaju mlade Belog Manastira koji su zainteresirani na prijavu. Svi mladi se mogu prijaviti sa područja grada Belog Manastira i prigradskih naselja, eto do toga datuma, te se veselimo imati novi mandat i nove projekte i nove aktivnosti za mlade na području grada. Mogu se prijaviti na javni natječaj koji je otvoren na stranicama grada Belog Manastira i sve informacije također mogu pronaći na našoj Facebook stranici. Jedna od posljednjih aktivnosti ovog saziva savjeta je natječaj za izbor najbolje fotografije na temu Belog Manastira. Nakon subotnjih izbora u Domovinskom pokretu, na kojima je Ivan Penava preuzeo dužnost predsjednika stranke, danas je održao i prvu konferenciju za novinare na toj funkciji. Komentirao je budućnost stranke, odnos s manjinama, razlike između Domovinskog pokreta i HDZ-a, ali i divljanje cijena i druge teme. Preuzimanje Domovinskog pokreta nije samo sebi svrha, niti Domovinski pokret smatram strankom koja je sama sebi svrha, istaknuo je novi predsjednik DP-a Ivan Penava. Preuzimanje ove funkcije je za mene osobno jedan posebno odgovoran čin, koji shvaćam i kao možda i posljednji vlak za hrvatski narod da zaustavimo ove negativne trendove, odnosno rastakanje države, kazao je. Govorimo apsolutno o gospodarskom, demografskom i svekolikom propadanju Republike Hrvatske, gdje naprosto resursi, kapaciteti ove države slabe iz godine u godinu, iz mandata u mandat, bilo koje vlade koje su do sada bile. I naprosto mislim da to hrvatski narod i hrvatska država ne zaslužuju i da tome svemu skupa treba stati na kraj. Istaknuo je kako će se u budućem radu Domovinski pokret voditi svojim temeljnim vrijednostima, ljubavlju prema prije svega svome narodu i svojoj domovini. Pri tome nismo niti isključivi, niti na margini u bilo kojem smislu. Jedino gdje jesmo radikalni su upravo te vrijednosti. Voljeli bi da je to tako i kod drugih stranaka, no očito nije, dodao je Penava. Popis stanovništva koji je pred nama će nas sve skupa samo na još jedan način upozoriti da stvari ne idu dobro, koliko god se aktualna vlast trudila da to prikaže ili sagleda kroz ružičaste naočale. Nažalost, hrvatska stvarnost je sasvim nešto drugo i o tome će, nažalost, najbrutalnije govoriti popis stanovništva. Predsjednik DP-a kazuje kako za njih manjine nisu problem, te kako ih ne doživljavaju kao prijetnju ili nepoćudnu pojavu, već su one integralni dio hrvatskog društva i bogatstvo Republike Hrvatske. Odgovarajući na pitanja novinara, komentirao je izjave iz HDZ-a da stavovi Domovinskog pokreta nisu u skladu s politikom pomirbe prvog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Odlučimo sami o sudbini svoje Hrvatske. Bio je, ukoliko se ne varam, prvi slogan Hrvatske demokratske zajednice u vrijeme doktora Franje Tuđmana. Vi sami promislite kolika je autentičnost Andreja Plenkovića
i koliko možete njega staviti uz taj slogan. Vrlo jasna distinkcija između HDZ-a i Domovinskog pokreta, jedna crta ali kanjon koji nas dijeli je linija globalističke politike koju predvodi Plenković i Domovinskog pokreta koji zastupa nacionalne i suverenističke interese, nastavio je. Naprosto Plenković i njegova politika ne idu u istu rečenicu s doktorom Franjom Tuđmanom, ali na kraju krajeva i ta politika i spominjanje prvog predsjednika je manje važna. Važno je da si na tragu ovog slogana postavite pitanje odlučio li hrvatski narod danas o sudbini svoje Hrvatske, poručio je. Ja sam mišljenja da ne odlučuje, da odlučuje Brisel, a onda i poslušnik gospodin Andrej Plenković i tu je suštinska razlika između nas dvojice. Na novinarsko pitanje kazuje kako gospodarsko propadanje Hrvatske želi zaustaviti po uzoru na veliki napredak koji je učinjen u gradu Vukovaru tijekom njegovih 8 godina na čelu grada. Najvažnija su porezna rasterećenja, ali i činjenica da u izboru između interesnih skupina i građana biramo uvijek interes hrvatskog naroda, kazao je. Komentirao je i divljanje cijena te ocjene da njihov rast nije dramatičan za građane. Ovoj vladi nije dramatično odlazak cijena u nebo. Zašto nije dramatično? Pa zato što oni imaju. Oni imaju gepeke pune novaca, oni imaju brojače novaca, oni imaju svašta nešto. Pitam ja vas kako nije dramatično, govorimo o rekordnim cijenama dizela otkad je Republike Hrvatske. Za ovu vladu nisu dramatični ni potresi u Zagrebu i Petrinji, kao ni sve ostalo bitno za hrvatske građane, dodaje Penava. Komentirao je izbor potpredsjednika Sabora, rekavši kako u budućnosti treba stabilizirati sustav te takve položaje uskladiti s voljom birača, a ne previranjima i promjenama u strankama. Penava istaknuo i kako u Saboru može surađivati sa svima osim sa SDSS-om, ističući da manjine ne treba poistovjećivati s tom strankom. Apsolutno smo protiv ovog modela vladanja u Republici Hrvatskoj, gdje su u vladi Andreja Plenkovića nacionalne manjine pretvorene u nacionalnu većinu, zaključuje. Osječko-baranjska županija nastavlja s projektom sufinanciranja troškova prijevoza vlakom redovitim studentima u cijelom iznosu redovite mjesečne karte. Zbog većeg broja studenata koji žele koristiti ovu povlasticu, županija je s Hrvatskim željeznicama potpisala dodatak ranije potpisanom ugovoru u kojem se iznos sufinanciranih sredstava podiže s 800 tisuća kuna na 1 milijun i 300 kuna. Dodatnih 500 tisuća kuna Osječko-baranjska županija iz svog je proračuna izdvojila za besplatan prijevoz studenata vlakom, što je i potpisano u dodatku ugovora s Hrvatskim željeznicama. Sa 300 tisuća kuna smo krenuli, išli smo do 800, sada smo na 1 milijun i 300 kuna ukupnog subvencioniranja u potpuno, ne subvencioniranja, nego plaćanja prijevoza svim studentima sa područja naše županije. Kao što vidite, enorman i velika je zainteresiranost studenata i mi kao županija evo danas s ovim potpisom ugovora osiguramo 1 milijun i 300 kuna upravo za taj projekt. 1 milijun i 300 kuna je izuzetno vrijedan i veliki ugovor. Od svih županija to je najveći ugovor koji se potiče prijevoz studenata. I još jednom ću ponoviti, kao što sam rekao, osim sad besplatnog prijevoza djece, učenika, osnovnih i srednjih škola, imamo zaokruženu jednu cjelinu, što nam je bila i namjera i cilj, znači to je besplatan prijevoz studenata, znači svih mladih do 26 godina. Ovu je pogodnost na početku, dok je županija pokrivala 50% cijene mjesečne karte, koristilo 300 studenata, a sada ih je višestruko više. Potpisivanje ovog aneksa ugovora došlo je u pravo vrijeme na početku akademske godine i s ovih dodatnih 500 tisuća kuna moći ćemo nastaviti provedbu ovog projekta. Trenutno imamo oko 1500 studenata koje koriste ovu mjeru. S obzirom da je počela nova akademska godina, imamo jako velik broj novih prijava, tako da smo uvjereni da će ovaj broj biti povećan. Informacije kako realizirati ovu mjeru nalaze se na web stranicama županije, a svi potrebni dokumenti mogu se dostaviti elektronskim putem. Inače, iz HŽ-a ovom su prigodom najavili i ponovnu uspostavu nakon gotovo 3 desetljeća izravne željezničke veze Osijek-Split. Nezaposleni su, ne obrazuju se, nisu evidentirani na Zavodu za zapošljavanje, a mlađi su od 29 godina. Radi se o osobama koje spadaju u NEET skupinu i kojima nedostaju vještine tražene na tržištu rada. Pronaći ih i pomoći im da budu konkurentni i nađu posao, zadatak je NEETWORK projekta. Identificirati i motivirati 15 mladih osoba u NEET statusu, pripremiti ih za tržište rada kako bi u konačnici došli do zaposlenja. Ideja je NEETWORK projekta. U NEET skupinu spadaju osobe u dobi između 15 i 29 godina koje nisu zaposlene, ne obrazuju se niti usavršavaju, te nisu registrirane u evidencijama Zavoda za zapošljavanje. Zbog čega smo mi zapravo započeli ovaj projekt? Pa
zato što je danas sve više i više mladih osoba koji imaju veliko nepovjerenje u dosadašnji sustav, ne žele se uopće prijaviti na Hrvatski zavod za zapošljavanje i s time gube velike mogućnosti i nemaju nikakav pristup tržištu rada. Naš zapravo cilj je povećati, to jest ostvariti, pomoći im da oni ostvare svoj potencijal i olakšati im ulazak na tržište rada. A to će učiniti provedbom nekoliko aktivnosti. Prvo ćemo raditi sa njima individualne razgovore i izraditi njihove individualne planove za osposobljavanje, usavršavanja te nekakav pronalazak mogućeg zaposlenja u skladu sa njihovim potrebama i njihovim zanimanjima. Zatim će se te osobe mentorirati, prolazit će kroz edukacije za razvoj transverzalnih vještina, također i kroz programe, verificirane programe, tako steći će i nekakvo formalno obrazovanje. Nositelj projekta je Osječka udruga Spiritusa, partneri su Učilište Studium i Hrvatski zavod za zapošljavanje područna služba Osijek. NIT skupina kao jedna posebna skupina, inače prijeti opasnost od socijalne isključenosti prije svega. Hrvatski zavod za zapošljavanje nudi kroz svoje redovne aktivnosti, savjetovanja, podrške kroz različite obrazovne programe, zatim mjere aktivne politike zapošljavanja u kojoj su i pripravništvo koje je trenutno aktualno, samo zapošljavanje, nudi mladima podršku za lakši ulazak u tržište rada. Projektne aktivnosti će se provoditi na području Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije. Podržavamo ovaj projekt jer jedino dodatnom edukacijom, poticanju izvrsnošću i stručnošću i mentoriranjem od strane stručnih osoba možemo mlade ljude, pogotovo one najsiromašnije i najugroženije, pripremiti za tržište rada i tako zapravo smanjiti stopu nezaposlenosti. Network identifikacija i aktivacija osoba u NIT statusu projekt vrijedan je nešto više od 1,5 milijuna i u 100%-tnom iznosu ga financira Europska unija, a provodit će se 24 mjeseca. Suradnja grada Osijeka s Njemačkom je dobra i intenzivna, te će se pojačati u budućnosti. Jedna je od poruka s današnjeg sastanka gradonačelnika Ivana Radića i njemačkog veleposlanika u Hrvatskoj Roberta Klinkea. Strateški i operativni položaj u gospodarstvu, najnovije ulaganja te Osijek u znanstveno-istraživačkom svjetlu. Neke su to bile teme sastanka u Osječkoj gradskoj upravi koji je veleposlanik Savezne Republike Njemačke u Hrvatskoj, Robert Klinke, ocijenio konstruktivnim. Došao sam sa medicinskog fakulteta i zaista sam impresioniran onime što sam tamo vidio, jer se tamo odnedavno održava studij medicine na njemačkom jeziku. Također smo razgovarali o izazovima u pogledu infrastrukture kada je u pitanju promet, o izravnoj liniji između Osijeka i Minhena kao primjer rješavanja takvih izazova. Kada pričamo o gospodarskoj suradnji Osijeka sa Njemačkom, tu treba opet napomenuti da smo prodali sve parcele u prvoj zoni, u gospodarskoj zoni u Nemetinu. Cijela prva faza je prodana, upravo je zadnja parcela prodana hrvatsko-njemačkom investitoru gdje smo izrazili zadovoljstvo. Osijek ima značajnu ulogu kao njemački partner u promicanju suvremene slike današnje Njemačke i u hrvatskoj javnosti, istaknuo je predsjednik gradskog vijeća Vladimir Ham. Taj partner ćemo i dalje u svakom slučaju ostati, jer želja je naravno i ovim međunarodnim odnosima obogatiti kulturni život u Osijeku. Nama je svakako i ovaj lobistički dio koji za nas kao grad, naši partneri i u njemačkom veleposlanstvu mogu odraditi od presudnog značaja, i evo ja se zahvaljujem naravno i na tom dijelu i toj spremnosti da budu na našoj strani. Istaknuta je već poznata činjenica da Osijek živi multikulturalnost kroz svoje nacionalne manjine, a pri čemu bitnu ulogu ima i Njemačka. Sve su to pozitivne perspektive da Osijek postane atraktivna lokacija, kako u Hrvatskoj, tako i u širem europskom kontekstu. Snažne su i neraskidive veze između grada heroja Vukovara i Dubrovnika, a što je potvrđeno i poveljom o prijateljstvu. Stoga je upravo Vukovar odabran kao prvi grad nakon Dubrovnika u kojem je otvorena edukativna izložba Tragovi vječnosti o povijesti i radu Dubrovačke specijalne jedinice policije Grof, a koja se proslavila u bici za Srđ.
Izložba Tragovi vječnosti nastala je prigodom 30. obljetnice osnivanja specijalne jedinice policije Grof iz Dubrovnika. Obuhvaća 12 edukativnih panela čiji je cilj generacijama koje dolaze svjedočiti o vrijednostima Domovinskog rata i bitke za Hrvatsku. Autori izložbe ističu i kako su njome željeli pokazati neistinitima tvrdnje da se ostatak Hrvatske Vukovara sjeti samo oko 18. studenog. Ova izložba je nekoj svoj osnovi nastala na način jer nekako s vremenom dosadi da neki drugi ljudi sebi daju za pravo zapisati povijest, a da u toj povijesti, kažem, nisu ni sudjelovali. Mislim da je to bio jedan od osnovnih motiva s moje strane. Na izložbi se tako mogu vidjeti ratne fotografije pripadnika specijalne jedinice policije Grof i razrušenog Dubrovnika, njihov ratni put i oprema iz Domovinskog rata, ali i fotografije nastale nakon ratnih zbivanja koje prikazuju život pripadnika, njihovih obitelji, kao i sve što su postigli u posljednjih 30 godina. To su ljudi koji su iznimno aktivni članovi društva i zajedno sa svojim obiteljima doprinose pa i kreativnom i demografskom i ekonomskom i bilo kakvom drugom boljitku Hrvatske, a to je nešto što je izuzetno važno. Ne treba ostati u prošlosti, treba gledati prema naprijed, ali to ne znači da se ne treba sjećati, educirati i zapravo oni su postavili nekakve temelje kako zdrava budućnost treba izgledati. Ono što je posebno zanimljivo mladima je da je izložba obogaćena QR kodovima, odnosno digitalnim sadržajem kojim mogu pristupiti uz pomoć pametnih telefona te rješavati kvizove, pogledati video uratke i slično. Izložbu je otvorio gradonačelnik Vukovara Ivan Penava koji je tom prigodom istaknuo snažne veze grada heroja i Dubrovnika. Velika je čast prije svega imati specijalnu postrojbu, bilo koju policije, odnosno MUP-a RH. Poglavito kažem sad s obzirom na grad Dubrovnik, na višegodišnje, odnosno dugogodišnje prijateljstvo grada Vukovara i grada Dubrovnika, to je zapravo prva povelja koju smo potpisali u Republici Hrvatskoj sa bilo kojim gradom, čak jednom je potvrđena, prva je potpisana u progonstvu, druga u povratku. Stoga je posebna čast i zadovoljstvo i otvoriti ovu izložbu jer Vukovarce i Dubrovčane veže ista crta iz Domovinskog rata, dodao je gradonačelnik. Važno je da se u sadašnjosti i budućnosti na ovaj način osvježe sjećanja na one kojima dugujemo tu sadašnjost i budućnost jer su hrabrošću i požrtvovnošću osigurali slobodu cijeloj Hrvatskoj, zaključuje. Zdravstveni turizam jedan je od najbrže rastućih turističkih sektora u svijetu, a Hrvatska ima bogatu tradiciju i prirodne predispozicije za njegov jači razvojni iskorak. Čulo se to na otvaranju Kongresa održivog razvoja zdravstvenog turizma koji se danas i sutra održava u Osijeku. Što nedostaje Hrvatskoj kako bi postala destinacija zdravlja, estetska medicina u zdravstvenom turizmu, upravljanje rizicima i mogućnostima samo su neke od tema o kojima se na stručnoj i znanstvenoj razini raspravlja u Osijeku. Cilj je kongresa doći do novih kvalitetnih rješenja za daljnji razvoj zdravstvenog turizma u Hrvatskoj. Ne možemo biti zadovoljni sa trenutačnim brojkama. One su otprilike oko 250.000 njih turista dolazi zbog zdravstvenog turizma, ali ono što Hrvatska može, što sa svojim i kvalifikacijama i osoblja, dakle i onim potencijalima, znači svim koji smo danas i govorili, može imati daleko više, veći broj. I ono što je bit je da imamo cjelogodišnji turizam, da razvijamo, da se odmičemo od proizvoda sunca i mora. Upravo to nudi zdravstveni turizam. A upravo u ovoj turističkoj grani velike nade polaže Slavonija i Baranja koja ima odlične prirodne potencijale i infrastrukturu toplica i lječilišta za razvoj zdravstvenog turizma. Zdravstveni turizam je jedan od dijelova grana turizma koji možemo koristiti. Paralelno znate, upoznati se s time da i geotermalne izvore analiziramo, da radimo na tome i geotermalni izvori mogu biti također jedan dodatna sadržaj u naravno zdravstvenom turizmu. Tako da uz zdravstveni turizam, uz eno gastro ponudu, uz Kopački rit, uz Osječku tvrđu, uz sve ono što nudimo, što možemo ponuditi uz naše dvorce, sve ono što nudimo i možemo ponuditi turistima, postajemo sve atraktivniji i atraktivniji. Kada govorimo o zdravstvu i kada govorimo o turizmu, trebamo reći kako Osijek jak sveučilišni grad, naime gotovo 20.000 studenata, jedini grad na istoku Hrvatske koji ima klinički bolnički centar i kao takav je rasadnik brojnih liječnika i svih onih koji su uključeni u ovu konferenciju. Kada govorimo o turizmu, trebamo reći da dobra prometna povezanost, dobra gastronomska ponuda, prirodno okruženje, to kad se spoji zdravstvo i turizam, to da ovu konferenciju zdravstvenog turizma za koji grad Osijek ima
i više nego potencijala. Ovo je drugi ovakav kongres u Hrvatskoj, a vjeruje se kako će svojim zaključcima doprinijeti unapređenju ponude zdravstvenog turizma i pozicioniranju Hrvatske kao destinacije zdravlja. Osječki ženski košarkaški prvoligaš drugu sezonu zaredom igra u najelitnijem razredu hrvatske košarke. Na čelo kluba uoči nove sezone došla je nova uprava koja ima dugogodišnji cilj i plan stabilizacije kluba i jačanja košarkaškog kolektiva za borbu za najviše plasmane. Košarkašice Osječke Murse nisu na najbolji način otvorile novu sezonu Premier lige jer su u prva dva kola doživjele dva poraza. No ne bi trebalo biti straha za budućnost ekipe jer nova uprava je ušla u klub sa visokim ali i dugoročnim ambicijama jačanja kluba u svim segmentima od uvjeta do igračkog kadra. Dobili smo priliku od bivše uprave, sa 1.7. smo preuzeli klub, bivša uprava se povukla, mi smo nastupili, preuzeli sa nekakvim svojim određenim brojem ljudi. Ušli smo u to sa jednim jedinim ciljem da napravimo jednog stabilnog prvoligaša i prvenstveno se baziramo na razvoj mlađe kategorije, odnosno rad sa omladinskim pogonom. U klubu su puno izgubili odlaskom Sene Pavetić, koja je bila neprikosnovena pod obručem i baš takvog tipa igračice je danas teško naći. Za sada se moraju nositi s postojećim igračkim kadrom, a financijska pojačanja i sponzore očekuju u skoroj budućnosti. Što se tiče financija, toga u biti nikad dosta. Znači, mi sad ovaj proračun što imamo, prema tome smo se prilagodili i u ovoj sezoni tako i radimo. Za nagodinu se pretpostavljam da će biti nešto bolje što se tiče financija, ali evo, kadar smo zadržali taj što smo imali, cura nam jedna otišla, Martina Kunić otišla u Dubrovnik, tako da ostali smo starim kadrom što je bio, s tim da se i Sena Matešić povukla, koja nam puno fali. Pravi sponzor bi doista napravio vrhunsku ekipu koja bi se borila za najveći plasman, ističe Jakić, a glavni cilj kluba je stvarati ekipu iz domaćeg bazena, pa je naglasak na radu sa mlađim kategorijama i školi košarke. Za ovu sezonu ne bi trebalo biti straha u natjecanju Premier lige, iako će teško biti ponoviti prošlosezonski uspjeh kada se igrala Liga za prvaka i završnica Kupa Hrvatske. I danas je vrijeme bilo prohladno i tmurno. Donosi li nam sutrašnji dan više sunca, doznajte u prognozi vremena Kristijana Božarova. Sutra nas u cijeloj Slavoniji očekuje posve suh dan uz dosta sunca. Ujutro mjestimice može biti sumaglice ili magle, osobito uz vodene površine, ali će ipak veći dio dana prevladavati sunčano i potpuno suho. U stvari ušli smo u jedan duži suhi period, vjerojatno 7 dana sljedećih nema kiša. Biće vjetrovito uz povremeno umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar, pa nema baš neke topline. Jutarnja temperatura od 0 do 5 ponegdje može biti i vrlo slaboga mraza, a najviša dnevna očekuje se između 11 i 14 Celzijevih stupnjeva. Dosta svježe sa tim sjevernim vjetrom, unatoč suncu neće biti baš jako toplo. I na osječkom području jutro će biti hladno s temperaturom blizu nule, a zatim će tijekom dana prevladavati suho i sunčano uz umjeren sjeverozapadni vjetar. Najviša temperatura oko 12 ili 13. I u nastavku tjedna vrijeme će ostati dobro, suho i stabilno. Tako da u petak ujutro možemo očekivati mjestimičnu maglu koja se ponegdje uz vodene površine može i dulje zadržati. Danju većinom sunčano uz uglavnom slab vjetar sjevernih smjerova. Hladno jutro pa se i u petak temperatura može spustiti blizu nule, postoji mogućnost za slab mraz. Dnevni maksimalac bit će između 10 i 14, ovisno o količini sunca. U subotu ujutro mjestimična magla, niski oblaci koji se ponegdje mogu i dulje zadržati. Poslije podne bi trebalo biti i sunčanih razdoblja. Vjetar sasvim slab. I dalje hladno jutro uz minimalnih 0 do 5, mogućnost za slab mraz, a dnevna temperatura popela bi se na vrijednosti između 8 i 13, ovisno o zadržavanju magle i količini sunca. I nedjelja, a i početak sljedećeg tjedna, donijet će nam suho vrijeme sa hladnim noćima i pomalo, možda malo toplijim danima.
prognozom vremena stigli smo i do kraja večerašnjih vijesti. Ostanite i dalje uz nas, te u nastavku programa Pogledajte Vijesti Plus, koje donose detalje s današnje konferencije za novinare novog predsjednika Domovinskog pokreta Ivana Penave. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.